Pa kao što znate, hrvatskoj policiji je naravno ta istraga otežana samom činjenicom da se sve događalo na teritoriju druge države i da se na neki način dovodi u sumnju osobe koje su u tom trenutku također bile na teritoriju druge države. Isti dan, dakle, čim se to dogodilo, hrvatska policija je stupila u kontakt sa policijom Bosne i Hercegovine. Nismo dobili nekakve elemente, odnosno neke nove činjenice koje bi nam pomogle u rasvjetljavanju što se zapravo dogodilo. Ono što jesmo, s obzirom da se otvorila i rasprava o javnosti u kojoj su se uključili neki akteri iz Bosne i Hercegovine, pogotovo gospodin koji je na čelu sigurnosti Unsko-sanske županije, jest ono što smo mi godinama govorili, a sada po prvi puta od službenog izvora se mogla čuti ta informacija da na području Bosne i Hercegovine, odnosno Unsko-sanskog kantona, djeluju organizirane skupine krijumčara koje, kao što je više manje poznato, ne samo u Hrvatskoj, nego i diljem Europe, o tome se sve i više govori, o tome ste mogli čuti u govoru predsjednice Europske komisije von der Leyen, da će se i Europska unija morati više pozabaviti migrantima. Dakle, to su ljudi koji za ne male novce pomažu migrantskoj populaciji, migrantima, da ilegalno uđu na teritorije Europske unije, onda kad naiđu na otpor, odnosno kad im se onemogući ta njihova rabota, to se događa najviše na granicama Hrvatske. Hrvatska, u usporedbi sa puno drugih zemalja, ima graničnu policiju koja je aktivna 24 sata svaki dan, onda dolazi i do sukoba, da li između krijumčara ili između krijumčara i migranata koji su im možda već dali novca, ali ih nisu uspjeli prevesti. Dakle, to je nešto sa čime se mi nosimo sve ove godine. Puno puta smo to pokušavali objasniti i objašnjavali i s tim izlazili u javnosti u Hrvatskoj i izvan Hrvatske. Ne mogu reći da se uvijek vjerovalo onome što govori hrvatska policija, što smo mi govorili. Ja sam osobno govorio na europskim forumima, na brojnim našim preskonferencijama, ali eto, trebalo je naravno puno vremena. Međutim, vrijedilo je i vrijedi taj napor, prije svega zbog zaštite sigurnosti naših građana. Naravno da smo temeljem takvog pozicioniranja i takvog postupanja hrvatske policije zapravo ispunili one ključne uvjete za ulazak u Schengen, jer od 281 uvjeta više od pola njih je bilo vezano na izravno na kontrolu vanjskih granica Europske unije. I tu smo uspjeli, unatoč brojnim i kritikama, a i opstrukcijama, pa i unutar Hrvatske, i o tome ste mogli nešto čuti posljednjih dana.